Povratak vitezova na utvrdu Kolodžvar počinje u subotu od 10 sati gospodarskim sajmom na kojem će se predstaviti 50-ak izlagača sa svojim domaćim proizvodima. Sat vremena kasnije posjetitelji će moći vidjeti viteške tabore te opremu i oružje, a tijekom dana bit će organizirane igre za djecu te bitke i borbe viteških redova. Od 18 sati počinje podjela 500 porcija graha, a manifestacija će završiti spektakularnom noćnom bitkom za Kolodžvar u 20 sati. Vasarburg Kolodžvar inače srednjovjekovna je utvrda koja se nalazi u ostacima močvare uz cestu Čepin-Ivanovac. Utvrda je izgrađena nakon darovanja posjeda obitelji Korođ, a prvi put se u pisanim izvorima spominje 1290. godine, stoga se ta godina uzima kao godina izgradnje utvrde. Kolodžvar su osvojili Turci 1573. čak 10 godina poslije Osijeka, jer se nalazio na nepristupačnom terenu. Nakon toga utvrda propada i više nikada nije obnavljana. Organizatori manifestacije Povratak vitezova na utvrdu Kolodžvar su Antunovačka agencija za održivi razvoj roda te općine Antunovac i Čepin. Ulaz na sve događaje je slobodan.